Program ove vlade, ma u biti to nije program, to je jedan pamflet, kaže ovako: Republika Hrvatska će angažiranije koristiti prednosti članstva u EU i NATO. Dame i gospodo, kakve smo mi koristi do sad dobili od članstva u EU? Zaposlenih je danas manje nego je bilo kada smo u EU ulazili. Ulaskom u EU, ne da nismo dobili novo tržište, nego smo izgubili i naše vlastito. Jedino što vi smatrate uspjehom je vjerojatno bijeg od više od 100.000 ljudi iz naše zemlje, koji su našli vjerojatno radna mjesta tamo, ali ona ovdje nisu stvorena. A osnovna ideja je bila da se ta radna mjesta stvore ovdje. Što se tiče NATO-a i njegovih blagodati, mi smo vidjeli koji su to darovi NATO pakta. Vidjeli smo nedavno u Jemenu bombardiranje, vidjeli smo tamo mrtve i to sve provodi ekipa iz Washingtona. Znači, Hrvatska nije članica u NATO-u koja suodlučuje, već Amerika o svemu odlučuje, a mi smo tamo samo sluge koje slušaju i rade ono što im se kaže. Pogledajte što Amerika u Iraku radila, dame i gospodo. Tamo je doslovce rijeka krvi potekla zbog američke agresije. Što se tiče američkih zločina u Libiji, odnosno NATO-ve intervencije u Libiji, koji su rezultati tamo? Dovedeni su islamisti na vlast, ubijen je čak i američki veleposlanik, more izbjeglica, kolone izbjeglica sad dolazi iz Libije u Europu. Tih izbjeglica prije nije bilo, a libijski narod danas živi puno gore nego je ikada živio. NATO je počeo tu lažnu humanitarnu intervenciju da bi zaštitio civile. Međutim, civila je ubijeno u toj NATO intervenciji i onome što je uslijedilo puno više nego je stradalo u desetljećima vladavine Muamera Gaddafija. Što se tiče intervencije NATO-a u Siriji, pa mi vidimo, dame i gospodo, da je NATO taj koji naoružava te pobunjenike, koji imaju jedan islamistički predznak, koji skidaju glave, koji ubijaju taoce. I na kraju krajeva sami američki dužnosnici priznali su da su oni stvorili ISIL, da su ih financirali i naoružavali. I civili koji stradavaju u Siriji bivaju ubijani na dnevnoj bazi sa hrvatskim oružjem, jer je Hrvatska na zahtjev SAD-a donirala američkoj vladi oružje koje je zapravo završilo u Siriji. Nitko nikada za to nije odgovarao. Što se tiče politike u Afganistanu, što je to Amerika tamo promijenila i zašto je naša vojska uopće tamo? Ne znam da li znate, ali 1980. je Kongres predvođen demokratima odlučio dovesti talibane na vlast. Dao im je novac i oružje i tada je Bin Laden bio prijatelj Amerike. 8 godina je dovodila talibane na vlasti i onda pod izlikom da su talibani teroristi ih samo par godina kasnije išla rušiti i već 15 godina tamo ubija ljude. Što se tiče izbjegličke krize, je li bilo izbjeglica iz Afganistana, je li ih bilo iz Sirije dok se Amerika tamo nije uključila i napravila krvavi pir? Dame i gospodo, nije. Kao što nije bilo niti iz Iraka, niti iz Libije. Američka vlada, odnosno NATO pakt, je najveći generator izbjegličke krize. Ja bih samo zamolio. A istodobno zamolio, prima ja bih, najmanje izbjeglica. Ja bih samo zamolio zastupnika Pernara, ako može da se drži teme. Može.